put prema jednakosti nije lak, niti ostvarivanje ravnopravnosti spolova brz proces. No to nas ne smije obeshrabriti, jer borba za ravnopravnost spolova nije borba za ravnopravnost žena, nego je to borba za pravedno društvo, a muškarci također moraju preuzeti odgovornost. Ako postavimo pitanje tko se boji pametnih i obrazovanih žena, odgovor ćemo lako pronaći. Boje se samo oni koji ne mogu parirati takvim ženama, pa je nažalost često ženama potrebno uložiti dvostruko više truda da bi bile jednako vrednovane kao muškarci. Inspiraciju pronalazimo u hrabrim i pametnim djevojkama i ženama poput Nobelovke, Malale, Indike, Hasi Bibi, koja je osuđena na smrt samo zato što je htjela koristiti svojoj djeci pravo na vodu. Mogućnost za izgradnju poštenog i prosperitetnog društva temelji se na zajedničkim vrijednostima i premisi jednakopravnosti, a pokret za ravnopravnost je konstantna borba i u zemljama Europske unije, pa se ne smijete obeshrabriti, a veseli me da mogu ovdje istaknuti aktualni primjer zastupljenosti žena u mojoj Hrvatskoj, gdje je moja stranka za predsjednicu države predložila jednu od nas, ženu.